Zahvaljujem Isusi Marija, dragi gledatelji Laudato televizije. Dobrodošli u još jednu emisiju Trenutak za tebe. Duhovni život je veoma poseban, toliko dubok i toliko važan. Ali da bi naš duhovni život počeo rasti i da bi se dogodile promjene u nama i sa našim bližnjima, ono što je temeljno jest upravo predanje. Nekada znamo čuti ljude koji govore sljedeće. Teška mi je ekonomska situacija. Moram platiti toliko računa, moram prehraniti svoju obitelj. Ne znam što ću. Što da učinim? Ili znamo čuti sljedeće. Posvađao sam se sa ženom. Toliko smo zahladili svoje odnose da ne znam što napraviti, ne razgovaramo već nekoliko dana, osjeća se jedna velika napetost. Što da učinim? Ili student sam. Imam težak ispit za položiti, jako je težak, ne znam, učim, ali me je strah i bojim se kako će sve završiti. Što da učinim? Evo ovdje sada upravo dolazi na scenu ono što je temeljno, a to je predanje. Znate, naš Isus nije kompliciran, nikako. I temeljno je otvoriti svoje srce. I upravo kroz predanje Bog mi se očitovao, evo mogu reći, kroz mnoge situacije. Ja sam završio srednju medicinsku školu i višu medicinsku i uvijek su mi na poseban način i u mome svećeničkom pozivu bili bolesnici. I sjećam se kada sam jednog dana kao srednjoškolac, završavao sam srednju školu, išao na intenzivni odjel i taj dan sam predao Isusu sve susrete sa ljudima, sa bolesnicima i na tom intenzivnom odjelu bio je jedan mladić. U jednome trenutku dogodilo se da je taj mladić pao u komu i liječnici su se okupili oko njega, medicinske sestre, a ja sam bio na praksi i medicinsko osoblje mi je reklo da se maknem sa strane jer da im ne smeta. I u tome trenutku kada sam se maknuo sa strane, osjetio sam jednu nemoć i rekao sam: Bože, evo ovaj mladić sada umira i ovdje sa strane stojim, što da učinim? I u srcu mi je došao onako toliko jasan odgovor. Moli za toga mladića. I dok su ga pokušali reanimirati, ja sam molio za toga mladića intenzivno i baš sa predanjem i sa srcem i na kraju je taj mladić umro. Ali mogu vam reći što sam osjećao u dubini svoga bića. Osjećao sam jedan duboki mir. Zbog čega? Jer sam spoznao da me Bog poslao baš da u tome trenutku budem na tome intenzivnom odjelu baš toga dana. I da kroz svoje predanje mogu predati toga mladića i dušu toga mladića nebeskome Ocu. Zato sam shvatio, ako sam ikada trebao završiti srednju školu prije odlaska u svećeništvo, da je to bilo radi toga mladića. I zbog toga, evo možemo reći da predanje zapravo započinje sa našom odlukom za predanje. Evo kao što smo došli sada ovdje do svetohraništa, do Isusa, tako u Matejovom evanđelju možemo pročitati jedan prekrasan tekst. A govori o rimskom satniku koji traži Isusa. Veliko je mnoštvo ljudi. Svi se stišću oko Isusa, ali taj rimski satnik koji je i poganin ide sa jednim povjerenjem prema Isusu. I želi ga zamoliti da ozdravi njegov sluga. I gle čuda šta se događa. Isus odlučuje otići do satnikove kuće i ozdraviti njegovog slugu. I tu zapravo slijedi scena koja nam otkriva snagu predanja i povjerenja toga rimskoga satnika, koji će reći onu poznatu rečenicu koju izgovaramo prije svete pričesti:
Gospodine, nisam dostojan da uniđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i izliječen će biti sluga moj. Koja li snaga riječi, ali ne samo riječi kao riječi, nego riječi koja u sebi sadrži ono istinsko povjerenje. I zapravo ovaj satnik nam je primjer da naš vjernički život upravo se treba očitovati u konkretnosti. Evo, kao što ovaj rimski satnik odlazi svojoj kući u miru svoga srca, jer zna i vjeruje da je njegov sluga ozdravio. To je i nama poruka. Ne moramo sve stvari odjednom vidjeti, ne moramo sve razumjeti, ali ono što je prekrasno, u povjerenju prema Bogu znati da Bog sve uslišava na najbolji mogući način, kada je to najbolje za nas. I vjera rimskoga satnika je zato i ušla u otajstvo svete mise. Nisam dostojan, Gospodine, da uniđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša moja. S druge strane, možemo čitati one događaje u Evanđelju kada Isus u pustinji propovjeda velikome mnoštvu. Mnoštvo je nahranilo svoju nutrinu, ali Isus vidi kako je narod umoran, žedan, gladan i kaže svojim učenicima: dajte im vi jesti. Ali Gospodine, šta da dadnemo jesti? Pa imamo svega nešto kruhova i nešto ribica. Isus blagoslovi, razdijeli, bilo je svima dosta. I tu se zapravo događa jedan trenutak kada nastaje jedna razdjelnica. Nastaje duboko predanje, povjerenje u Boga, koji zapravo čini čudo svoje ljubavi prema svome narodu. Jedni prihvaćaju Isusa kao Mesiju i kao Spasitelja, dajući mu svoje povjerenje. Dok s druge strane, drugi prihvaćaju Isusa samo kao nekakvoga čudotvorca, gdje nije prisutno uopće predanje, nego samo želja da Isus bude tu pored mene onda kada mi treba i kada treba izvršavati moje želje i željice. I zato je važno prepoznati snagu predanja u konkretnosti života. Evo, ja vam mogu ispričati jedan simpatičan primjer. Sjećam se kada sam bio poglavar samostana, jedan naš subrat je bio u samostanu kod časnih sestara izvan Zagreba. Išao sam ga posjetiti i pitao sam ga: brate dragi, jel ti treba nešto? I on meni kaže: trebaju mi nove naočale, izgubio sam ih, ali evo vidiš, ne mogu nikako jer sam nepokretan, ne mogu doći do njih. I onako sam mu svečano rekao: ne brini, ja ću ti naći nekoga optičara da dođe oko listopada, lijepo dobiješ naočale. I brzo sam se žurio nazad u Zagreb jer sam imao jedan dogovoreni duhovni razgovor i dok sam se vozio u autu, sav sam se preznojavao. Razmišljao sam u sebi: Gospodine, dao sam jedno obećanje, a ne znam kako to ispuniti. Gospodine, ako ti meni ne pomogneš, neću moći ništa učiniti. I došao sam doma, čekao me taj čovjek, razgovarao je sa mnom i zapravo više je on meni govorio, ja sam više klimao glavom, a nekako mi je srce bilo sve oko moga subrata, kako mu pomoći. Možda sam rekao tome čovjeku nekoliko riječi ohrabrenja i kada smo završili razgovor, čovjek je bio sav zadovoljan, rekao je: velečasni, puno ste mi pomogli. Ja u sebi razmišljam: ovo kad bi ti znao šta je moje srce sada razmišlja, ali Bože, hvala ti, evo, da kroz mene djeluješ. I onda sam tada čovjeka upitao: dobro, bilo mi je drago da sam vas upoznao, a šta ste vi po zanimanju? Kaže on meni: ja sam vam optičar. Ja rekao: Bože, znam da uslišavaš molitve, ali nisam znao da ćeš tako brzo uslišati. Evo vidite, kroz to moje predanje koje sam učinio dok sam se vozio autom prema Zagrebu, dogodilo se zapravo veliko čudo. Čudo gdje je Bog razriješio moje promišljanje, moj problem u tako kratkome vremenu. Evo, zato je dobro da prepoznamo tu ljepotu predanja, da prepoznamo ljepotu jednostavnosti. Isus od nas ništa ne traži, nego samo da budemo poput maloga djeteta otvorena srca.
da bismo u našemu životu uspjeli pobijediti dakle one napasti, da budemo zatvoreni u odnosu prema predanju, potrebno je da poradimo na 3 stvari. To jest da iz svoga života u prvom redu odstranimo ponos. Znate ono kada kažemo jedni drugima, pa valjda ja znam najbolje, znam ja kako ću riješiti svoje probleme i svo ostalo. To treba maknuti od sebe. Potom znade biti prisutan nekada i strah. Straha se treba odreći. Nekada znademo reći, pa što ako ja Bogu predam svoj život, a onda ću morati ostaviti ovo i ono iza sebe. Pa kako ću ja to? Pa već sam se navikao. Ajde probaj učiniti predanje, vidjet ćeš kako će strah nestati, kako će Bog stvoriti nešto novo. Također je tu trenutak i izlike, gdje znamo reći, pa idem ja na misu, i idem o Božiću, Uskrsu, ispovijedam se kad to treba, pa to je dovoljno. Znate onu klasičnu rečenicu, imam ja svoj osobni odnos sa Bogom. Pusti sa strane tu izliku. Ako se oslobodiš i toga, vidjet ćeš kako će doći do nečega novoga. Ono čemu trebamo posebno voditi računa jest upravo taj naš ego. A znate, mi muškarci često puta imamo problema sa našim ja. Često puta znade biti tako da u nekim kolektivima pa i redovničkim zajednicama ili u župama postoje neke osobe koje smatraju da su njihove ideje najbolje. I neće saslušati drugoga ili prihvatiti tuđi savjet, onda tek kada se tu osobu uvjeri da to što se predlaže, da je to ideja od nje same, onda tek tada prihvaća savjete ili sugestije. Evo, taj ja potrebno je nadvladati. Ali ono što bih htio na poseban način ispomenuti i istaknuti, jedan veliki duhovni problem. A o tome problemu se jako malo govori, a prisutan je, a radi se o osobama koji su narcisi. Kao svećenik, evo već dugi niz godina, primjećujem takove situacije duhovnih problema osoba narcisa koji možemo reći da se najteže predaju Bogu. Evo mnogi koji su recimo u braku sa narcisom znaju o čemu govorim. I tu je baš problem da narcisi manipuliraju životom osoba s kojima recimo žive. Znaju nekada govoriti neke teške, grube riječi i poslije ta ista osoba, taj narcis, negirati će da je išta tako negativno govorio. I da ta osoba pored tebe počne razmišljati, pa da li sam ja u redu? Da li je sa mnom sve u redu? Pa možda, evo taj moj partner ili tko je već, on to uopće nije tako rekao. Dakle, manipulira se do kraja života. Ako je nezadovoljan, to se zapravo prenosi na sve ukućane. Ako ima nekakve planove, onda sve mora biti po njegovom, ne slušaju se savjeti drugih. Ako ima neki uspjeh, onda je euforičan, ali čitav život se vrti oko njega. A osoba koja je bliska takovim narcisima prolazi zapravo svoj težak period. I zbog toga je veoma važno napomenuti da kada se promatra ta osoba narcis, da ljudi koji ga poznaju ovako površno neće to ništa primijetiti. Ali to je duboki duhovni problem. I potrebna je zapravo velika milost da se slome ti duhovni okovi kod te osobe. Zbog toga je dobro, evo, da takove osobe blagoslivljamo. Da Božja milost ih obuhvati i da se mogu prepustiti dobrome Bogu. Zato je važno rasti u skromnosti i poniznosti, kako bi otkrili ljepotu i snagu predanja. I pozvani smo tu ljepotu predanja svjedočiti jedni drugima. Ma čovječe, bilo mi je teško kada sam trebao to i to rješavati. Znaš, kada sam predao to Isusu, kako se sve razriješilo. Sjećam se kada sam trebao prikupiti jednu određenu svotu novaca, a nisam imao za obnovu, i razgovarao sam preko telefona i rekao,
da ne mogu sve prikupiti, onda mi je preko telefona bilo rečeno pa ajde da napravi se prva faza, drugu fazu ćemo vidjeti. I onda sam u sebi razmišljao, ma Bože, ako sada to ne napravim, kada će se napraviti? I kada sam tako razmišljao, rekao sam, ajde probat ćemo nešto učiniti, pa vjerujem da će Bog providjeti. I kada sam to govorio i kada sam tome čovjeku preko telefona rekao, evo da prihvaćam, evo pa da ću mu dati akontaciju, sebi sam rekao, Isuse, sada ti trebaš pomoći. I dok sam to razmišljao, zamislite, u istome trenutku čuo sam drugi poziv na čekanju. Prekinuo sam ovaj poziv, javio se i jedan glas mi je rekao, velečasni, evo htio bi se danas naći sa vama. I dogovorili smo popodnevni termin i kada je došao do mene, dao mi je točnu svotu novca koji mi je trebao. Ni kune više, ni kune manje, ali tada su još bile kune. Evo vidite kako Bog progovara i kako Bog daje znakove. Kroz predanje ne događaju se slučajnosti, nego u povjerenju i vjeri prepoznajemo, ma Bože, ti si dio moga života. Sveti Pavao govori prekrasnu rečenicu, živim, ali ne više ja, nego Krist živi u meni. Ovu našu emisiju završit ćemo upravo sa tom prekrasnom molitvom svetoga Ignacija Loyalskoga, molitvom predanja. Uzmi, Gospodine, i primi svu moju slobodu, moju pamet, moj razum i svu moju volju. Sve što imam i što posjedujem. Ti si mi to dao. Tebi, Gospodine, sve vraćam. Sve je tvoje. Raspolaži sa svime po svojoj volji. Daj mi samo svoju ljubav i milost. To mi je dosta. Tako neka bude. Amen.